Dobrodošli na kanalu Kodeks Militarija. 22. lipnja 25. godine SAD izravno napao Iran. Izraelske zračne snage su cijeli tjedan krstarile Iranom i uništavale sve moguće vojne mete koje su mogle pronaći, a Iran je odgovarao strahovitim baražama balističkih i krstarećih raketa te dronova na ciljeve diljem Izraela, osobito Tel Aviv i glavnu vojnu luku Haifu. Iranska protuzračna obrana je prividno nestala pod udarima komandosa, računalnih virusa i pod udarima izraelskog zrakoplovstva. To je izuzetan dokaz izraelske sposobnosti, konvencionalnih i nekonvencionalnih. Imajmo na umu da bitno veće rusko zrakoplovstvo nije uspjelo postići ništa slično protiv ukrajinske protuzračne obrane u 3 godine rata, te ruski zrakoplovi još uvijek ne mogu letjeti iznad Ukrajine. To pokazuje kvalitetu izraelske opreme, planiranja i doktrine. Iransko zrakoplovstvo, sastavljeno od zrakoplova iz 60-ih do kasnih 80-ih, se sklonilo na istok zemlje i nije bilo faktor u sprječavanju izraelskih udara. Iranski zrakoplovi u principu imaju kraći domet radara od izraelskih raketa. Nemaju fire and forget funkciju i stoga moraju cijelo vrijeme držati radarski kontakt i s obzirom na sve to, odluka da se povuku je bila jedina razumna. No čini se da usprkos dominaciji u zraku, Izraelu ponestalo meta što se tiče glavnog proklamiranog cilja kampanje, a to je uništenje iranskog programa za proizvodnju nuklearnog oružja. Duboko ukopane hale u Fordovu su predstavljale osobit izazov, kao i u Natansu. Procjene su da su dosadašnji izraelski udari unazadili iranski program za 6 mjeseci, ali da sami više nisu mogli ništa postići. No, zato je tu SAD. Za početak pogledajmo Fordov detaljnije. Prema ranim planovima dostupnima u javnosti, glavne hale za centrifugu se nalaze ispod vrha brda. Razlika u nadmorskoj visini između ulaza u kompleks i vrha brda iznosi oko 50 metara pretežito kamena. Izrael nema oružje koji može probiti toliku dubinu, naročito kad se uzme u obzir da se radi o čvrstoj stijeni, koja je svojim svojstvima slična armiranom betonu, koji se potencijalno također nalazi na stropu kompleksa. No, SAD ima oružje napravljeno točno za tu namjenu, potencijalno i točno za ovaj kompleks. Radi se o bombi GBU-57, Massive Ordnance Penetrator ili MOP, koja je u službu ušla 2011. godine. Teška je 13,5 tona, a eksplozivno punjenje je oko 2,5 tone posebnog plastičnog eksploziva. Tijelo bombe je izrađeno od legure čelika Eglin, koji je 6 puta otporniji na deformacije od klasičnog konstrukcijskog čelika. To omogućuje bombi da preživi udar i proboj u dubinu zemlje. Izbacuje se s visine od 10 km i postiže supersoničnu brzinu prilikom udara. Navodi se putem GPS-a i inercijski. Preciznost je nekoliko metara. Koliko točno materijala može probiti je nepoznato. Službena izjava jest 60 metara, ali se ne zna kakvog materijala. Pretpostavke, s obzirom na performanse ostalih bombi za probijanje bunkera, poznata svojstva bombe i fizičkih izračuna su da se radi od 25 do 30 metara armiranog betona, a vrijednost samo za zemljanu podlogu je sigurno viša. Službena brojka od 60 metara se moguće odnosi na kombiniranu vrijednost zemlje i armiranog betona iznad bunkera. Iz tog razloga su se pojavile sumnje da li čak i SAD ima kapacitet za uništiti ukopane hale za centrifuge u Fordovu. No odluka je donesena i bombarderi B-2, jedini operativno certificirani za njenu isporuku, su poletjeli i u neprekinutom letu iz SAD-a bacili te bombe. Dio bombardera je kao mamac letio prema Tihom oceanu, prividno prema bazi Diego Garcia, dok je pravi udar došao preko Atlantika. Govori se o 6 zrakoplova sa 12 bombi za Fordov i 7. zrakoplov koji je pogodio Natanz. 6 pogonaka se može vidjeti na satelitskoj snimci u Fordovu, ali ne možemo vidjeti njihov točan učinak u dubini zemlje. Ovakve rupe se obično same zatrpaju materijalom nakon eksplozije, a činjenica da ih vidimo iz svemira ne znači ništa, ali mogu indicirati da su bunkeri zaista probijeni i da je zemlja i razbijena stijena procurila u njih. SAD je izjavio kako je misija izvršena i mete uništene, dok sa iranske strane, osim dodatnih prijetnji, možemo vidjeti izjave da se znanje koje Iran posjeduje ne može uništiti. To bi indiciralo da je određena šteta nanesena. No isto tako Iran je izjavio da je Fordov odavno evakuiran, a satelitske snimke su uočile konvoj kamiona nekoliko dana prije udara. Moguće da je evakuacija opreme bila u tijeku i da je to ubrzalo američku odluku da se udari. Fordov je bio glavni cilj, no i postrojenja u Isfahanu i Natanzu su napadnuta iste noći. Isfahan je napadnut s 30-ak Tomahawka s podmornice Georgia,
dok je Natanz, koji također sadrži podzemne hale, izgleda bio napadnut s 2 GBU-57. Iranski odgovor je naravno bio slanje 30 raketa u 2 vala na Haifu, od kojih su neke ponovno pogodile grad. Puno se govori o tome da li Iran cilja civilno stanovništvo ili samo vojne mete. Ne mogu dati definitivan odgovor, naročito nakon pogođene bolnice Soroka u Beršebi. Ali i dalje je moguće da se radi o nepreciznosti njihovih raketa, a ne namjernom ciljanju stanovništva. Pogledajmo recimo ovaj snimak pogotka u naseljeno područje Haife. Na fotografiji se vidi da su tankovi za gorivo izraelske mornarice 100 metara od mjesta pogotka. Što se tiče bolnice Soroka, ona je udaljena kilometar od Gaviam Negev tehnološkog parka za napredne tehnologije, u kojem je smještena IDF-ova jedinica za nadzor i obavještajni rad, što se vidi i na web stranici centra. Iranski ministar vanjskih poslova je izjavio da se radi o napadu na postrojenja IDF-a skrivenima u obližnjim zgradama i objavio kartu ciljeva koji su kao pogođeni, a da je bolnica samo dobila sekundarnu štetu. To pak nije moguće provjeriti jer se na slikama vidi šteta samo na bolnici, a dobiti satelitske snimke velike rezolucije iz Izraela je praktički nemoguće. Izrael je objavio i fotografiju kazetnog streljiva koje Iran navodno koristi, a ono svakako nema ulogu u uništenju vojnih meta u centru grada, već može samo zastrašiti stanovništvo. Izrael pak očito stavlja sustave protuzračne obrane u naseljena središta, a PZO je legitimna meta. U Iranu je dosad vjerojatno stradalo oko 600 civila i navodno je pogođeno 8 bolnica. Navodim sve ovo da istaknem da se radi o ratu u području odnosa s javnosti i da svaka strana u medije stavlja narativ koji joj odgovara. Prava istina da ne znamo što je sve pogođeno u Izraelu, iako su nedvojbeno pogođene i civilne mete. Izrael izvanredno precizno kontrolira tok informacija o pretrpljenoj šteti u iranskim napadima. Iran je pak ugasio internet u zemlji jer je shvatio da IDF-ovi komandosi koriste iranske mreže za komunikacije i navođenje izraelskog oružja. Naravno, nije im teško palo i da spriječi objavu slika uništenja u vlastitoj zemlji, da se ne stekne dojam da Izrael pobjeđuje. Ukratko, ne valja vjerovati nikakvim službenim izvorima iz te dvije zemlje, jer svi lažu u vlastitom interesu. Ono što je sigurno, jest da su se iranski udari smanjili u intenzitetu, sa 150 na 30 raketa po udaru. Izrael se hvali da je uništio 1/3 lansirnog kapaciteta Irana. Isto tako, pojavile su se sumnje da li Izrael ima dovoljno preostalih presretača da se brani od iranskih udara. To je u slučaju presretača u svemiru Arrow zapravo lako moguće, iako je to i SAD sa 5 razarača sa sustavima SM-3 i 6 i kopnenim sustavom THAAD da ih zamijeni ako ponestane raketa. Također, Davidova pračka može donekle biti zamijenjena Patriotom. Dakle, Iran će ostati bez svojih raketa daleko prije nego što Izrael bez mogućnosti da se brani, makar to bilo pod kišobranom SAD-a. Neke rakete će uvijek proći kroz štit. Vidjeli smo nekoliko neuspjeha u lansiranju raketa Arrow, a i kad rade savršeno, tipično se presretači kalibriraju na 85% uspješnosti u presretanju, odnosno 92% kad se koriste 2 rakete. To znači da će velikim udarima određen broj raketa uvijek proći i kroz najbolju obranu. No, Izrael neće nikad odustati od rata, samo zbog iranskih udara. Za to je potrebno puno više od toga što Iran trenutno može postići. To nam ostavlja diplomatsku situaciju. Strategija maksimalnog pritiska, koju je američki predsjednik gurao, pa Izrael požurio koliko god je mogao, nema siguran ishod. Iran je svakako u iznimno lošoj strateškoj situaciji, ali daleko od predaje. Štoviše, ovaj rat koji nisu izazvali je čak i povećao podršku religijskoj vlasti, koja nije omiljena među iranskim stanovništvom. No pod vanjskim pritiscima svakodnevnih bombardiranja, podrška bilo kakvoj vlasti koja obećava osvetu, raste. Isto je i u Izraelu. Netanjahu je trebao ovaj rat da skrene pozornost sa svih sudskih procesa koji se vode protiv njega. Rat praktički odgovara obje političke garniture. Što se tiče iranske nuklearne bombe, ponovit ću samo da je Tulsi Gabbard, imenovana od trenutnog američkog predsjednika na čelu CIA, izjavila u ožujku ove godine pred Kongresom da Iran ne sastavlja nuklearnu bombu. Otvoreni ulazak SAD-a u rat, bez procesa u Kongresu, svojevoljnim diktatom trenutnog predsjednika, je od upitne pomoći njegove popularnosti i međunarodne poziciji SAD-a. Evropske zemlje pozivaju na pregovore, jer je to jedino što mogu bez da otvoreno krenu protiv SAD-a. Stoga, vrlo je upitno da li je ovo pobjednička strategija od strane Izraela. Iran se desetljećima sprema na ovakav sukob i konfigurirao je svoj cjelokupni ustroj tako da preživi što dulje u njemu, dok demokratski procesi u Izraelu i SAD-u ne odrade svoje.
Naravno, Izrael se sprema za ovu vrstu rata. Ponovno se pokazalo i da potpisivanje sporazuma sa Zapadom ne vrijedi ništa. Napadnuta su i postrojenja koja jesu pod izravnim nadzorom UN-ove međunarodne organizacije za atomsku energiju. Naravno da je suradnja Irana s njom sumnjiva, no izraelski motivi za napad su sumnjivi još više. Ne zaboravimo da identične argumente iznesene danas Netanjahu imao i prije 13 godina na općoj skupštini UN-a, kad je napad na Iran bio jednako hitan kao i danas. Ako je točno sve što je rekao onda i sad. Nakon desetljeća retorike da je Iran nesalomljiv, iranski režim će teško samo tako podviti rep i predati se, koliko god situacija bila očajna. I u ratu Iraka i Irana, koji je bio posljedica revolucije, Iran se spasio drastičnim, praktično samoubilačkim mjerama, nakon što je izgledalo da je država slomljena. Sve to mu ne može pomoći da pobjedi u ovom sukobu jer je to nemoguće, ali isto tako, visokotehnološka američka i izraelska oružja su odlična protiv jasnih vojnih meta, a decentralizacija i ukopavanje iranskog dalekometnog oružja ga čine vrlo otpornim na takve udare. Život u Iranu će biti patnja, ali isto tako patnja stvara očaj koji stvara otpor. Teško je vjerovati da će ova strategija maksimalnog pritiska dati rezultat kojem se SAD i Izrael nadaju. Ako išta, ova strategija je uvjerila iranski režim da je stvaranje nuklearne bombe jedini način da se uspješno odupru Izraelu. Što se tiče iranskih proksija, saveznika koji bi mogli napasti Izrael ili američke baze u Iraku ili obližnjim državama, tu je sve moguće. Ipak, brutalnost kojom je Izrael potisnuo Hamas, Hezbollah i Hutije, najjače saveznike Irana, znači da vjerojatno i druge paravojske koje Iran financira nemaju previše apetita za otvorenu borbu, iako ćemo određen broj napada sigurno vidjeti. A Kina je oštro osudila američku i osobito izraelsku agresiju. Ostaje za vidjeti da li će iskoristiti ovu priliku za stjecanje saveznika na Bliskom istoku. Otvoreno sigurno ne, ali riječi podrške stvaraju temelje za buduću suradnju. I to nas dovodi do najnovijih zbivanja, a to je zatvaranje Hormuškog tjesnaca za promet, koje je izglasano u iranskom parlamentu. Hormuški tjesnac je ključan za izvoz nafte i plina iz država Bliskog istoka i u ovom trenutku u prolazu se nalazi 36 tankera u tranzitu. Gotovo trećina svjetske nafte prolazi tim tjesnacem, od toga 70% za Aziju koja će biti najviše pogođena. Iran svakako ima mogućnost da ga učinkovito zatvori. Kopnene protubrodske rakete, dronovi i brzi raketni čamci su oružja protiv kojih klasična moć SAD-a nema idealan odgovor. Ako ovaj sukob eskalira u tom području, posljedice će osjetiti čitav svijet kroz povećanje cijene nafte. Sunitska Saudijska Arabija nije prijatelj šiitskog Irana i prijetnja njenim ekonomskim interesima, znači da njena ubojita moć možda bude iskorištena za obranu tankerskog prometa. No isto tako, Iran je vjerojatno svjestan da bi ovakva eskalacija s njegove strane, bez obzira da li smatramo da je opravdana ili ne, dovela do gubitka pozicije samilosti međunarodne zajednice prema napadnutoj zemlji, koja mu je trenutno najbolja opcija, i gubitak potencijalnih saveznika u Aziji. Tako da ne vjerujem da će do općeg rata u Hormuškom tjesnacu doći, iako tu nema nikakvih garancija. To bi bilo to za ovaj video. Ako vam se svidio, pretplatite se na kanal i nadam se da se uskoro opet vidimo.